Tvoja ljubav je bolja od berba vina. Svi te vole, naravno. Zašto ne? Istrošena sam, ali još uvijek elegantna. O, drage sestre u Jeruzalemu, ne gledaj me odozgo jer sam tamna, potamnjele oštrim sunčevim zrakama. Moja braća su me ismijavala i slala da radim u polju. Natjerali su me da brinem o licu zemlje, ali nisam imala vremena njegovati vlastito lice. Reci mi gdje radiš, jako te volim. Reci mi gdje čuvaš svoja stada, gdje ih puštaš da se odmore u podne. Zašto bih ja bila izostavljena izvan orbite tvoje nježne brige? Podsjećaš me na faraona njegovane i satinske kobile. Naušnice s privjeskom ocrtavaju eleganciju tvojih obraza. Niti dragulja osvjetljavaju krivulju tvog grla. Izrađujem nakit za tebe, zlatni i srebrni nakit, koji će obilježiti i naglasiti tvoju ljepotu. Kad je moj kralj, ljubavnik, legao kraj mene, moj je miris ispunio sobu. Moj dragi je buket poljskog cvijeća ubran samo za mene s polja En-Gedija. Oh, moja draga prijateljica, tako si lijepa, a tvoje oči tako lijepe, kao golubice. A ti, moj dragi ljubavniče, ti si tako zgodan, a krevet koji dijelimo je poput šumske doline. Uživamo u krošnjama cedrova okružen čempresima, mirisnim i zelenim. Ja sam samo divlji cvijet ubran iz ravnice Šarona, lotosov cvijet iz dolinskih bazena. Lotos koji cvjeta u močvari korova, to je moja draga prijateljica među djevojkama u selu. Kao što se stablo kajsije ističe u šumi, moj ljubavnik stoji iznad mladića u gradu. Sve što želim je sjediti u njegovom hladu, kušati i uživati u njegovoj slasnoj ljubavi. Ne uzbuđuj ljubav, ne raspiruj je dok ne sazrije vrijeme i budete spremni. Gledaj, slušaj, tu je moj ljubavnik. Vidite li ga kako dolazi? Moj je ljubavnik poput gazele, graciozan, poput mladog jelena, muževan. Stigao je moj ljubavnik i meni se obraća. Ustani, prijateljica draga, ugledna i lijepa ljubavnica, dođi k meni. Pogledaj oko sebe. Zima je gotova, zimske kiše su prošle, nestale. Proljetno cvijeće je u cvatu posvuda. Cijeli svijet je zbor i pjeva. Proljetne cvrčice ispunjavaju šumu sa slatkim sojevima. Jorgovani su raskošno, ljubičasti i mirisni, i stabla trešnje mirisna na cvjetanje. Oh, ustani, dragi prijatelju, moja draga i lijepa ljubavnice. Dođi k meni. Dođi, moja stidljiva i skromna golubice. Napusti svoju osamu. Izađi na otvoreno. Daj da ti vidim lice. Daj da čujem tvoj glas. Jer tvoj glas je umirujući, a tvoje lice je zanosno. Onda me moraš zaštititi od lisica. Lisice u vrebanju. Lisice koje ne bi željele ništa bolje nego ući u naš cvjetni vrt. Moj ljubavnik je moj, a ja sam njegova. Noću šeta u našem vrtu, uživanje u cvijeću dok zora ne udahne svoju svjetlost i noć ne izmiče. On je jedan u milijun. Ne postoji nitko poput njega. Njegove riječi su poljupci, njegovi poljupci riječi. Sve na njemu me veseli, oduševljava skroz i skroz. To je moj ljubavnik, to je moj muškarac. Ja pripadam svom ljubavniku i moj ljubavnik meni. Nema nikoga kao što je ona na zemlji, nikada nije bilo, nikada neće biti. Ona je žena bez usporedbe. Pleši, pleši, draga Šulamite, anđele princezo, pleši, a mi ćemo uživati u tvojoj milosti. Svi žele vidjeti šulamski ples, njeni pobjednički plesovi ljubavi i mira. Tvoja ljepota iznutra i izvana je apsolutna, draga ljubavi.
Ja pripadam svom ljubavniku. Ja sam sve što on želi. Ja sam mu cijeli svijet. Dođi, dragi ljubavniče, prošetajmo selom. Spavajmo u nekoj usputnoj gostionici. Onda rano ustanemo i slušamo pjesme ptica. Tko je ovo što vidim kako dolazi sa sela, ruku pod ruku sa svojim ljubavnikom? Našao sam te ispod kajsije i probudio te za ljubav. Tvoja majka se porodila pod onim drvetom i pod tim istim drvetom te rodila. Objesi moj medaljon oko vrata, nosi moj prsten na prstu. Ljubav je nepobjediva pred opasnošću i smrću. Strast se smije strahotama pakla. Vatra ljubavi ne prestaje ni pred čim, briše sve pred sobom. Poplavne vode ne mogu utopiti ljubav, bujice kiše ne mogu ju ugasiti. Ljubav se ne može kupiti, ljubav se ne može prodati, nema ga na tržištu. Ja pripadam svom ljubavniku i moj ljubavnik pripada meni. Ja pripadam svojoj ljubavnici i moja ljubavnica pripada meni.